Zagrebački fakultet elektrotehnike i računarstva obilježava svoj dan. Novoizabrani dekan, profesor Vedran Bilas, predstavio je svoju viziju fakulteta koji ima više od 700 djelatnika i oko 4000 studenata. Nastavit će razvijati izvrsnost u Hrvatskoj na svjetskim ljestvicama znanstvenih ustanova, obnoviti fakultetsku zgradu i proširiti se na nove lokacije. U svemu će, prema riječima visokih uzvanika, imati podršku akademske zajednice te gradske i državne vlasti. Najvažniji elementi moga mandata odnose se na obnovu fakultetskih zgrada i proširenje infrastrukture fakulteta na ovoj lokaciji. Isto tako ćemo surađivati s upravom sveučilišta u Zagrebu u iskoracima na sveučilišni kampus na Borongaju, gdje vidimo puno mogućnosti za daljnje razvoje FER-a, posebice u transferu tehnologija. I druga ili treća važna stvar u ovom mandatu odnosi se na održavanje kvalitete, odnosno izvrsnosti fakulteta u međunarodnim razmjerima, na rang ljestvicama na kojima želimo dobiti priznanje onoga što smo do sada radili, onoga što ćemo raditi. Ono što bi vam ja posebno ne samo čestitao vaš dan, nego vam zahvalio, jest zapravo su brojni projekti, ne samo ovi znanstveno-istraživački gdje radite na inovacijama, na digitalnim tehnologijama, nego isto tako i oni programi i projekti koje provodite u gradskim školama, koje radite u suradnji sa udrugama civilnog društva, diljem Zagreba, ali isto tako i diljem Republike Hrvatske, i kojim razvijate matematičku, digitalnu, medijsku i znanstvenu pismenost djece i učenika. Vaše znanje, iskustvo, odgovoran pristup radu i pouzdanost očito su prepoznati u poslovnoj i stručnoj zajednici. Na sve to možete biti ponosni i za to vam treba javno odati priznanje. Sve što sam prethodno naveo, što je povezano s Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja, samo je djelić vašeg iznimno uspješnog rada i značajnog doprinosa znanosti i gospodarstvu naše zemlje.